Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus se ukaza jedanaestorici i reče im: pođite po svem svijetu, propovijedajte Evanđelje svemu stvorenju. Tko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju. U ime će moje izganjati zloduhe, novim će jezicima zboriti, zmije uzimati i popiju li što smrtonosno, ne, neće im nauditi. Na nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. Hvaljen Isus i Marija. Srdačan pozdrav u Gospodinu, ljubljena braćo i sestre. Slušajući ovaj predivan odlomak Svetoga Evanđelja koji nam je uputio evanđelist Marko, kako se Gospodin Isus, ukazujući jedanestorici, na svojevrstan način ukazuje svim svojim učenicima diljem svijeta i danas svima nama u presvetom oltarskom sakramentu, govoreći nam poruku u obraćenju predivnog događaja, svojevrsnog poziva svakomu od nas vjernika, kao što je to učinio sa svetim Pavlom. Pođite po svem svijetu, propovijedajte Evanđelje svemu stvorenju. S obzirom da se nalazimo u okruženju svijeta koji je omamljen zlom, tamom, bolešću, koji je na svojevrstan način opterećen samim sobom, Gospodin Isus nas poziva i zabire i šalje u ovaj svijet da budemo iskreni navjestitelji njegove radosne vijesti. Tko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. Evo iznimne božanske milosti kojom nas je Gospodin pozvao k sebi, izabravši i tebe i mene. I premnogo je u ovoj rečenici bogatstva Božje ljubavi u izabranju time što smo pozvani biti krštenici, još više ako uzvjerujemo u toj Božjoj milosti da nas je pozvao za sebe. Time smo već po sebi spašeni, ali svojevrsno dobijamo i zadatak, kao što je činio i sveti Pavao. Ovi znakovi pratit će one koji uzvjeruju. U ime će moje izganjati zloduhe, novim će jezicima zboriti, zmije uzimati i popiju li što smrtonosno, ne, neće im nauditi. Je li moguće da danas kršćanin u ovom svijetu kojemu živi zaista proživljava ove riječi kojima Gospodin ovom evanđelskom riječju, radosnom vijestju evanđelja, dotiče srce moje i tvoje? Da, jest, brate i sestro, to je moguće. Ako uzvjerujemo, neće nam se suditi. Nijedan otrov ovog svijeta neće nam nauditi. Bilo što da smrtonosno popijemo, nećemo umrijeti. Nema te zmije koja nam može nauditi. Ali nemoćnicima, ostavljenima, zaboravljenima, u društvu, na marginama, bolesnima, ruke ćemo uspjeti polagati pružajući jedni drugima ruku spasenja. Da, i bit će im dobro. Zato Gospodin Isus izabire i tebe i mene.
Zato smo po krštenju i postali djeca Božja, živa Božja radost ovdje na zemlji. I tome se treba silno radovati. Nad time treba bdjeti, o tome treba silno razmišljati koliku božansku vrijednost nosimo u sebi time što nas je sam Gospodin izabrao kao svoje krštenike. Tako je li milosti neopisive? Mi se još uvijek, nažalost, dovoljno u tome ne radujemo ili ne umijemo se radovati. Ali nas je Gospodin, tražeći u nama vjeru, da uzvjerujemo, poziva nas na tu radost da nosimo dobro svim ljudima. I stoga i kaže, pođite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje. Pa neka nas ova riječ Božija po Markovome peru ohrabri da nam umnoži radost i veselje Božije blizine u ovoj nedjelji riječi Božije, da pronosimo tu radost cijelome svijetu i da se uz tebe i mene pronosi na nemoćnike svako dobro, izliječi svaka bolest. Gospodin bio s vama, blagoslovio vas i svako vam dobro.